Druga poslanica svetoga apostola Petra. Glava prva. Od Šimuna Petra, sluge i apostola Isusa Krista, onima što su primili s nama jednu časnu vjeru u pravdi Boga našega i spasa Isusa Krista. Blagodat i mir da vam se umnoži poznavanjem Boga i Krista Isusa Gospoda našega. Budući da su nam sve božanstvene sile njegove, koje trebaju k životu i pobožnosti, darovane poznanjem onoga koji nas pozva slavom i dobrodjetelju, kroz koje se nama darovaše časna i prevelika obećanja, da njih radi imate dijel u Božjoj prirodi, ako utečete od tjelesnih želja ovoga svijeta. I na samo ovo okrenite sve stradanje svoje, da pokažete u vjeri svojoj dobrodjetelj, a u dobrodjetelji razum, a u razumu uzdržanje, a u uzdržanju trpljenje, a u trpljenju pobožnost, a u pobožnosti bratoljublje, a u bratoljublju ljubav. Jer kad je ovo u vama i množi se, neće vas ostaviti lijene niti bez ploda u poznanju Gospoda našega Isusa Krista. Ako nema ovoga, slijep je i pipa zaboravivši očišćenje od starih svojih grijeha. Zato, braćo, postarajte se još večma da svoju službu i izbor utvrdite, jer čineći ovo nećete pogriješiti nikad. Jer vam se tako obilno dopusti ulazak u vječno carstvo Gospoda našega i spasa Isusa Krista. Zato se neću olijeniti opominjati vam jednako ovo, ako i znate i utvrđeni ste u ovoj istini. Jer mislim da je pravo, dokle sam god u ovom tijelu, da vas budim opominjanjem, znajući da ću skoro tijelo svoje odbaciti, kao što mi kaza i Gospod naš Isus Krist. A trudit ću se svakojako da se i po rastanku mojemu možete opominjati ovoga. Jer vam ne pokaza smo sile i dolaska Gospoda našega Isusa Krista po pripovjetkama mudro izmišljenim, nego smo sami vidjeli slavu njegovu. Jer on primi od Boga Oca čast i slavu kad dođe k njemu takovi glas: ovo je sin moj ljubazni koji je po mojoj volji. I ovaj glas mi čusmo gdje siđe s neba kad bijasmo s njim na svetoj gori. I imamo najpouzdaniju proročku riječ, i dobro činite što pazite na nju, kao na vidjelo koje svijetli u tamnome mjestu, dokle dan ne osvane i danica se ne rodi u srcima vašim. I ovo znajte najprije, da nijedno proroštvo književno ne biva po svome kazivanju, jer nikad proroštvo ne bi od čovječije volje, nego naučeni od Svetoga Duha govoriše sveti Božji ljudi. Glava druga. A bijaše i lažnih proroka u narodu, kao što će i među vama biti lažnih učitelja, koji će unijeti jeresi pogibli i odricat će se gospodara koji ih iskupi i dovodit će sebi naglu pogibao. I mnogi će poći za njihovim nečistotama kojima će se huliti na put istine. I u lakomstvu lovit će vas izmišljenim riječima. Njihov sud odavno ne docni i pogibao njihova ne drijema. Jer kad Bog ne poštedje anđela koji sagriješiše, nego ih metnu u okove mraka paklenoga i predade da se čuvaju za sud, i prvoga svijeta ne poštedje, nego sačuvavši samo osmoga Noja, propovjednika pravde, navede potop na svijet bezbožnički. I gradove Sodomu i Gomoru sažeže i razvali i osudi i postavi ugled bezbožnicima koji bi postali. I izbavi pravednoga Lota, koga osramotiše bezakonici nečistotom življenja. Jer kad življaše pravednik među njima, gledajući i slušajući bezakona djela, mučaše od dana do dana pravednu dušu. Zna Gospod pobožne izbavljati od napasti, a nepravednike mučeći čuvati za dan sudni. A osobito one koji idu za tjelesnim željama nečistote i nemare za poglavarstvo, i koji su bezobrazni i samovoljni i ne drkču huleći na slavu. Kad anđeli, koji veću snagu i silu imaju, ne izgovaraju na njih pred Gospodom hulnoga suda,
a oni, kao nerazumna životinja koja je od prirode na to stvorena da se hvata i kolje, hule na ono što ne razumiju i u pogibli svojoj propašće, primajući platu nepravde. Oni misle da je slast častiti se svaki dan. Oni su sramota i grijeh koji se hrane svojim prijevarama jedući s vama. Imaju oči pune preljubočinstva i neprestanoga grijeha, prelašćuju neutvrđene duše, imaju srce naučeno lakomstvu, djeca kletve. Ostavivši pravi put, zađoše i idu putem Balama Bozorova, kome omilje plata nepravedna. Ali bi pokaran za svoje bezakonje, skot njemi progovoriši glasom čovječjim, zabrani bezumlje prorokovo. Ovo su bezvodni izvori i oblaci i magle koje progone vjetrovi, za koje se čuva mrak tamni u vijek. Jer govoreći ponosite i lažljive riječi, prelašćuju na nečistote tjelesnih želja one koji odskora bježe od onih što žive u prijevari. I obećavaju im slobodu, a sami su robovi pogibli. Jer koga ko nadvlada, onaj mu i robuje. Jer ako odbjegnu od nečistote svijeta poznanjem Gospoda i spasa našega Isusa Krista, pa se opet zapletu u njih i budu nadvladani, bude im pošljednje gore od prvoga. Jer im bješe bolje da ne poznaše puta pravde, negoli kad poznaše da se vrate natrag od svete zapovijesti koja im je predana. Jer im se dogodi istinita pripovijest. Pas se vraća na svoju bljuvotinu i svinja okupavši se u kaljužu. Glava treća. Evo vam, ljubazni, već pišem drugu poslanicu u kojima budim napominjanjem vaš čisti razum, da se opominjete riječi koje su naprijed kazali sveti proroci i zapovijesti svojih apostola od Gospoda i spasa. I ovo znajte najprije, da će u posljednje dane doći rugači koji će živjeti po svojim željama i govoriti: gdje je obećanje dolaska njegova? Jer otkako oci pomriješe, sve stoji tako od početka stvorenja. Jer navalice neće da znadu da su nebesa bila od prije i zemlja iz vode i usred vode Božjom riječi. Zato tadašnji svijet bi vodom potopljen i pogibe. A sadašnja nebesa i zemlja tom istom riječi zadržana su, te se čuvaju za dan strašnoga suda i pogibli bezakonih ljudi. Ali ovo jedno da vam ne bude nepoznato, ljubazni, da je jedan dan pred Gospodom kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Ne docni Gospod s obećanjem kao što neki misle da docni, nego sve trpi jer neće da ko pogine, nego svi da dođu u pokajanje. Ali će doći dan Gospodnji kao lupež noću, u koji će nebesa s hukom proći, a stihije će se od vatre raspasti, a zemlja i djela što su na njoj izgorjeće. Kad će se dakle ovo sve raskopati? Kakovim treba vama biti u svetom življenju i pobožnosti, čekajući i želeći da bude skorije dolazak Božjega dana, kojega će se radi nebesa spaliti i raskopati i stihije od vatre rastopiti? Ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo i novu zemlju gdje pravda živi. Zato, ljubazni, čekajući ovo, starajte se da vas on nađe čiste i prave u miru. I trpljenje Gospoda našega držite za spasenje, kao što vam i ljubazni naš brat Pavao po danoj mu premudrosti pisa, kao što govori u ovome i u svima svojim poslanicama u kojima imaju neke stvari teške razumjeti, koje nenaučeni i neutvrđeni izvrču, kao i ostala pisma na svoju pogibao. A vi, dakle, ljubazni, znajući naprijed, čuvajte se da prijevarom bezakonika ne budete odvedeni s njima i ne otpadnete od svoje tvrđe, nego napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega i spasa Isusa Krista. Njemu slava i sad i u vječna vremena. Amen.